četvrka, četiri štafete. Adam, čini se da sada Ali loše mijenja, ali mogu komotno. Lara Jurčić ovdje i tamo borba za Slavonije Jaska. Jurčić sada ide, Penezić pobjednica sa stotke, međutim moramo pričekati izvješće sudaca, ali prema svemu sudeći Adam Kita ovdje na prvo mjesto. Borba Slavonije Jaska, Slavonije će biti druga, Melani Bosić i Ceci donosi treća, Penezić ovdje još jedno prvo mjesto 40.